Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u eteru ste. Najprije lijepi pozdrav iz Bjelovara od Branka Stojkovića Štic. Svaka čast kako vodite emisiju. Kad se bavimo sa smećem, htio bih kazati da na smeću se dobro zarađuje i na političkom otpadu se isto dobro zarađuje. Znamo mi kako smo imali sve smeće od sirovina raznih otpada, pa čak i otkupa zlata u ovoj državi, srebra, sekundarne sirovine, tako da smo bez svega ostali. Pa sad ćemo i ostati i bez tih jadnih radnika. Zašto ovdje u ovoj zemlji ništa ne štima? Ja ću vam dati odgovor. Što se tiče radnika, prvo, Josip Manolić je iskoristio svoj položaj kao drugi najmoćniji čovjek u Tuđmanovoj mistifikatorskoj državi, te potpisao je i postavio preko noći zakon na noge Fond za privatizaciju i pretvorbu. I tako vlasništvo prava radnika postalo je vlasništvo novog HDZ-ovog preko noći izmišljenog bogataškog staleša. Ja sam rekao da se i dan danas neki dobro bogate na smeću, zato što su stvoreni problemi oko odlaganja sekundarne sirovine i tako dalje. Nije nikakva tajna. Mi imamo i danas na vlasti preobučenu ili bolje rečeno prerušenu UDBU, KOS, partizane, fingiranu vlast. Znači, još ljudi neki čak iz zločinačke Titine škole, pa čak i partizana koji bi trebali odgovarati za zločine iz Drugog svjetskog rata. I novostvoreni tekuni postali su građani prvog reda. Dok narod, to jest radnici gube, oni su postali gubitnici. Postali su građani drugog reda. Pa meni je i žao kad gledam ove radnike od čistoće da štrajkaju i normalno da trebaju jedni druge da podržavaju. Naime, HDZ-ovski model upravljanja sa tuđom imovinom, odnosno sa novcima, bankama i drugim vrijednostima, postala je njihova imovina. Naravno, to je sve se dešavalo ne samo u mirnodopskom razdoblju, nego u ratnom razdoblju gdje su udareni svi naših zala, ovo danas što mi imamo, a sa olakšicom to ide i uz blagoslov Rimokatoličke crkve koja je ovdje isto debelo uhljebljena. Zašto nije od drugih niko ne odgovara? Samo sve se udara preko leđa radnika. Šta smo mi dobili? Kada je Tuđman došao na vlast, kockarnice, kladionice, šteditne kreditne zadruge, i sav novac je otišao, deponiran je na njihove račune. To je jedan od glavnog ključa kreiranja i stvaranja sustava dvorske moći. Oni postali su vlasnici zakonodavne, sudbene, izvršne i monetarne vlasti uz pratnju, kao što sam rekao, Vonsa. To se zna koje je to bilo tijelo od predsjednika Tuđmana. I nažalost ta politika do dan danas u ove 33 godine se nije promijenila. Premijer Manolić je imao jednu od najvažnijih uloga u stvaranju nove crvene mafije. Ne samo u ovoj poturice Hrvatskoj, takozvano krovo maloj Jugi, nego već na cijelom Balkanu. Zašto vam ovo govorim? Manolićov sin, koji kao Srbin, on se prokazao, rekao, a Manolić štiti i krije da je on njihov kopilan. On živi u Ženevi, u Švicarskoj i ima na svojim bankovnim računima naše ukradene hrvatske milijarde. Ima svoj privatni zrakoplov, sve hrvatske dokumente i ako nikada nije živio u Hrvatskoj, a kamali je bio ovdje rođen. I ova tema sa smećem dobro dođe da mi ne raspravljamo o velikim problemima, odnosno u korijenu svih zla i ključu. Danas mi obespravljeni ljudi borimo se da nađemo rješenje i način izlaska iz ove velike stvarne krize. Zna se tko je ovo sve skrivio i tko je kriv i tko je Josip Manolić. Evo gospodine, ja ću vam se zahvaliti na informacijama, moramo dati drugima priliku. Hvala vam na pozivu. A evo samo prije